znate šta znači riječ hak? Hak? Da. Nis? Znamo to li hak? Hak. Ja. Ono vjerski značaj. Jeste čuli? Vjerski hak. A hak? Ne znam, nisam. Pa hak to ako nešto pokloniš, dadneš nešto, to. Hak, to ako napravite neko nedjelo. Hak? Hak, jel. Nemam pojma. Hak, hak ti je nešto, to ti je sad, a kako će me razumit, haram. Ako si nešto, nekom nešto nažda učinio, ne znam, pronevjerio, to ti je haram, to je hak. To je po mom tako, pa sad. Hak možda. Hak je grije. Dobar dan, Nano, može pitanje? Nano, može li pitanje? Ne može. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmein. Poštovani i cijenjeni gledalci, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu. Pojam o kojem ćemo danas nešto više reći jeste hak. Riječ hak u arapskom jeziku je višeznačna riječ. U prvom redu to je jedno od lijepih Božjih imena. Označava Boga kao vrhovnu istinu. U arapskom jeziku riječ hak znači i pravo koje nekome pripada. Sve jedno bilo to pravo materijalne ili nematerijalne prirode. Kod našeg naroda raširena je upotreba ove riječi upravo u smislu prava, pogotovo tuđeg prava, tuđeg haka. Čuvaj se tuđeg haka znači čuvaj se da nekome ne oduzmeš njegovo pravo koje mu pripada pa da tim djelom postaneš nepravednik. Narušavanje tuđeg haka predstavlja veliku opasnost kako za pojedinca tako i za društvo. Što se tiče pojedinca koji ne mari za tuđim hakom, on sebe izlaže sramoti i poniženju na oba svijeta. Društvo, međutim, koje toleriše uzurpaciju tuđeg haka, tuđeg prava i nestaje u odbranu onoga kome se oduzimaju njegova prava, to društvo je izloženo nazadovanju, truhlosti i samouništenju. Da ne bismo došli do te tačke sa koje nema povratka, prije koje je potrebno ne samo boriti se za svoja prava, nego probuditi u sebi empatiju, saosjećanje za patnju drugoga kojim je oduzet njegov hak. To se može postići samo znanjem, spoznajom i svjesnošću Boga kao haka, odnosno vrhovne istine. Onoliko koliko budemo znali za Boga, toliko ćemo znati i za tuđi hak, poštovati ga i čuvati njegovu svetost. Da Allah dželešanu kabuli naš post i naše ibadete.